Dobrodošli u Art School. U ovoj vježbi pripovijedanja okušat ćete se sami u osmišljavanju vlastitih priča. Podrazumijeva se da svi volimo priče, volimo slušati priče, a uživamo i u pričanju priča, bilo stvarnih ili izmišljenih. Izmišljanje vlastitih priča vještina je koju prakticiramo od djetinjstva, kada pripovijedanje i slušanje priča prevladavaju u našoj svakodnevici. Zatim, u našim školskim godinama volimo čitati i izmišljati priče, čak uživamo i pričati osobne priče, stvarne priče, smiješne priče, nevjerojatne priče, priče sa sretnim završecima, priče s dramatičnim završecima itd. U našim odraslim godinama još uvijek pričamo priče. O uspjehu, priče jesmo li postigli određene ciljeve, kada smo uspjeli riješiti probleme i kada nismo uspjeli, kada smo plakali, kada smo se uzrujali, rastužili ili uspjeli, pobijedili i bili sretni. U starijim godinama, kao bake i djedovi, uživamo pričati priče o životu, pripovijedati naša postignuća i uspjehe, motivirajući one mlađe da krenu dalje s hrabrošću i vjerom. U ovoj vježbi se upoznajete s nekim motivirajućim i kreativnim načinima za osmišljavanje priča, kao na primjer riječju, koja može označavati bilo što, od imena ili mjesta, sve do objekta ili životinje. Citatom mudrosti, odnosno riječi ili fraza koju je mudra osoba izrekla, a koja drži istinu za našu svakodnevicu i o kojoj trebamo razmišljati kao najučenoj lekciji. Poznatim idiomom kojeg često koristimo dok komuniciramo. Poznatim fiksnim izrazom kojeg često koristimo u svakodnevnom životu. Možete početi ili završiti priču na te načine ili ih iskoristiti tijekom pričanja vlastite priče. Sve navedene vježbe potiču samoizražavanje, komunikaciju, kreativnost, maštu, vještine rješavanja problema i refleksije. One također imaju kao cilj njegovanje koherentnosti i značenja izrade, a ciljaju na radost i zadovoljstvo. One se postupno razvijaju prema naprednim vještinama. Detaljne upute i inspirativne video primjere potražite u pisanom priručniku. Čestitke na završetku ove vježbe. Za više videozapisa i priručnika prijavite se na web stranicu Art School.